Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Pa crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijep pozdrav poštovani slušatelji i cijenjeni gledatelji, ja sam Danijela Dujmović-Ojvan, urednica današnjih argumenata. Odlukom vlade od početka ovog polugodišta uveden je besplatan obrok za sve učenike osnovnih škola u Hrvatskoj, za što se iz državnog proračuna izdvaja 10 kuna po djetetu. No dok djeca u nekim školama za isti iznos dobivaju tople i nutricionistički izbalansirane obroke, druga dobivaju nezdrave pekarske proizvode. U emisiji ćemo razgovarati o tome kako cilj prehrane u školama ne može biti samo besplatan, nego i kvalitetan i zdrav obrok. Naši današnji gosti su nutricionistica Dijana Gluhak-Spajić i vlasnica sustava za upravljanje kvalitetom prehrane Healthy Meal Standard, doktorica Andreja Marić, saborska zastupnica SDP-a i vijećnica u Skupštini Međimurske županije, i Siniša Đurđević, član vijeća roditelja u osnovnoj školi Eugen Kvaternik u Velikoj Gorici. A telefonski će nam se u emisiju uključiti ravnateljica osnovne škole Braća Ribar iz Siska, Vesna Šebek. Dobrodošli u emisiju. A vi, poštovani slušatelji, možete nam se javljati SMS-om na 099-4609-988, a na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija možete pratiti prinos uživo te postavljati pitanja i ostavljati svoje komentare. Evo, ja bih željela javno i našim gostima da smo emisiju zvali i sugovornika iz Ministarstva obrazovanja i znanosti. Oni su odgovorili da su spriječeni na našu opetovanu zamolbu da ipak dođu, jer je važna tema. Jednostavno su nas ignorirali, nisu odgovarali na telefonske pozive, tako da je to isto nekakav pokazatelj odnosa prema toj važnoj temi. Evo, gospođo Gluhak-Spajić, molim vas kratko nam ispričajte o sustavu upravljanja kvalitetom prehrane Healthy Meal Standard i u kojim školama i odgojno-obrazovnim institucijama u Hrvatskoj je uveden do sada. Evo, još jednom hvala što ste me pozvali u emisiju. Healthy Meal Standard je sustav upravljanja kategorijama prehrane koji je vezan na kvalitetu prehrane primarno u obrazovnim institucijama kao što su osnovne škole i vrtići. Šta zapravo Healthy Meal Standard radi? To je sustav koji omogućava da prehrana unutar osnovne škole ili dječjeg vrtića za početak slijedi zakonske okvire i preporuke koji su predložene od strane Republike Hrvatske, ali isto tako i međunarodnih tijela koji su vezani za zdravlje i za prehranu djece vrtičke ili osnovnoškolske dobi, a nakon toga unapređuje prehranu i naravno povezuje to sve sa lokalnim OPG-ovcima ili malim proizvođačima kako bi bili sukladni i onim kratkim lancima opskrbe o kojima se tako jako priča. Evo ga, tu bi kao pozitivan primjer definitivno navela grad Sisak koji je sve zapravo to uključio od gradske tržnice gdje je povezao cijelu prehranu osnovne škola i dječjih vrtića sa OPG-ovcima, gdje OPG-ovci onda preko tržnice plasiraju svoje proizvode koje djeluju kao svojevrsni jedan hub koji to sve akumulira i na neki način pojednostavnjuje tu cijelu nabavu nego da svaka škola to radi za sebe. A nakon toga uveli su kuhano unutar redovne nastave u svakoj školi. S tim da mi sa gradom Siskom radimo od 2017. godine, tako da ja bih rekla oni su tu napravili zaista jako puno. I ono što bih dodala za kraj, taj sustav je certificiran i kontrolira se, jer sve što mi radimo to je odlično, međutim ukoliko nemamo sustav kontrole koji na neki način gleda da li je to sukladno nekakvim pravilnicima, zakonima i nekakvim okvirima koje je postavila Republika Hrvatska, nismo puno napravili, jel tako? Svi vaši jelovnici u školama imaju, u tablici su prikazane i te nutritivne vrijednosti. Jesu. Tog, da. Jesu, to je vrlo bitno, jer nacionalne smjernice za prehranu učenika u osnovnim školama koje je izdalo Ministarstvo zdravlja propisuje kolike hranjive vrijednosti trebaju biti za učenike od 7 do 9 i od 10 do 13 godina. Tu naravno imamo parametre energetske vrijednosti proteina, masti, ugljikohidrata, koliko treba zadovoljiti za pojedino dijete, uz naravno preporuku nekakvih namirnica na koje treba ubaciti fokus, koje bi trebalo izbaciti, i naravno za kraj termička obrada koja baš nije preporučljiva. Pa recimo
pohanje i prženje u duboku mulju nije preporučljivo. Tako da smo mi iz Siska još 2018. godine izbacili kompletno sve friteze i grad Sisak je uložio jako velika sredstva da se zapravo kupe parno-konvekcijske pećnice kako bi se moglo pohrati na zdravi kvalitetan način. Ali kažem, to su stvari koje se ne događaju preko noći, tu je potrebno sustavno i dugoročno ulaganje i planiranje, jer neki od tih izdataka su mali, ali ukoliko recimo imate reorganizaciju, ponovnu izgradnju cijele kuhinje, onda je to ipak malo veći izdatak. Ali kažem, evo ga, radi se i to i sada su sukladni onoj ideji ministarstva gdje se preferira zapravo jednosmjenski rad, naravno zbog kotresa to sad nije moguće, ali grad Sisak je pripremljen da može ponuditi kuhane obroke unutar jednosmjenskog rada u redovnoj nastavi svaki dan. Ta inicijativa je pokrenuta, vi ste morali imati razumijevanje i grada Siska kao osnivača i pomoć, vjerojatno uz njihovo razumijevanje, pomoć ulaganje su sve škole uvedene, jel tako? Da oni nisu pokazali, ipak su grad je odgovoran i općine i županije kao osnivača škola, oni su odgovorni za organizaciju prehrane. Naravno, ja bih rekla da inicijativa definitivno treba, ukoliko gledamo kao nekakav regionalni sustav, inicijativa treba doći od ravnatelja iz razloga što ravnatelj najbolje zna što je u njegovoj školi. Međutim, osnivač, bilo da je to grad ili županija, oni ipak imaju bolji pregled tih svih osnovnih škola i na način što se tiče segmentacije samog proračuna mogu napraviti velike stvari nego što to može napraviti ravnatelj unutar škole. Ali inicijativa mora biti podržana od osnivača koji je taj koji može onda reći aha, u redu, idemo u restrukturiranje kuhinju, izgradnju blagovone ili u proširenje kapaciteta. To definitivno radi osnivač jer on ima i financijski suport da to može. Dobro, s obzirom da je jedan od čestih argumenata i od samih ravnatelja škola kako nema smisla uvoditi zdravu prehranu, to djeca neće jest, oni su smatraju da je sigurno ako im se ponudi hrenovka, nekakav krafna i tako dalje, nego cjelovite žitarice, varivo, voće i povrće. Evo sada ćemo u program uključiti ravnateljicu Vesnu Šebek iz osnovne škole Braća Ribar iz Siska, čija je škola dakle prva u Hrvatskoj dobila certifikat Healthy Meal Standarda, da čujemo kakva su njihova iskustva s uvođenjem zdrave prehrane. Čujemo se, lijep pozdrav, dobro došli u emisiju Argumente. Gospođo Šebek, molim vas, dajte nam recite, kad su uvedeni ti zdravi i kvalitetni jelovnici u vašu školu, kako su ih djeca prihvatila? Je li bilo poteškoća? Prije svega svima vama, lijep pozdrav iz Siska i osnovne škole Braća Ribar. Gospođa Dijana je već dosta toga rekla. Dakle, mi smo 2017. prvi u gradu Sisku, ali i u Republici Hrvatskoj krenuli sa Healthy Meal Standardom. Ja bih ipak tu napomenula kako je došlo do suradnje. Dakle, moja škola je pobjedila na jednom natječaju za opremanje škola i u sklopu te pobjede dobili smo mogućnost suradnje sa nutricionisticom gospođom Dijanom. Moj osnivač, odnosno osnivač 9 gradskih škola, grad Sisak, odmah je prihvatio tu ideju o uvođenju Healthy Meal Standarda i tu je sve krenulo. U svakodnevnoj dakle, komunikaciji od te 17. pa evo do današnjeg dana, nadam se i dalje, s gospođom Dijanom i njenim timom, surađujemo, komuniciramo, dakle škola, gospođa i njezin tim, osnivač. A kako su djeca prihvatila? A ja bih iskreno rekla ovako, sve novo u životu ima neki ponekad otpor. Dakle, uvedene su nove namirnice, novi okusi, neke stvari, namirnice s kojima se prvi put djeca susreću. Neke su prihvatili bolje, neke slabije. Ali treba naglasiti da smo mi od te 17. krenuli s edukacijama prije svega kuharskog osoblja, zatim zaposlenika škole, učitelja i nas svih ostalih u školi, roditelja. I sad kad pogledam u ovih 5 godina unatrag, dakle uz osnivača koji nas podržava apsolutno u svemu, u nabavi bilo kakvog inventara potreba za školsku kuhinju, da smo napredovali. I to puno napredovali i da je sad onako, sam puno zadovoljnija s onim što smo postigli u ovih 5 godina. Recite, molim vas, u kojem postotku se djeca hrane u vašoj školi i prije uvođenja ovog besplatnog obroka?
Dakle, sad imamo, rekli ste, za svu djecu je besplatno, ali tu moram reći da je naš osnivač grad Sisak već prije sudjelovao i sudjeluje u sufinanciranju prehrane učenika. Dakle, kod nas to nije novina da sad sva djeca imaju besplatno. Dakle, grad je i prije sudjelovao u financiranju, odnosno preko projekta Zdrav objed svima i za socijalno ugrožene kategorije. Tako da smo mi prije ove odluke Vlade Republike Hrvatske imali negdje oko 450 učenika na prehrani. Zaboravila sam napomenuti, mi smo najveća gradska škola u gradu Sisku sa 571 učenikom trenutno, a naravno sad se hrane sva djeca, imaju mogućnost prehrane. Željela sam naglasiti da je to bio visoki postotak djece koja su se hranila u školama i unatoč zdravoj prehrani. Recite, vi ste pronašli način kako da kuhani obroci, što je isto problem u mnogim školama, da oni budu toplo servirani djeci. Znači, topli obroci, znači nisu hladna variva. Na koji način ste to riješili? Ovako, dakle, u komunikaciji sa djecom, sa roditeljima, na vijećima roditelja i s gospođom Dijanom, shvatili smo da tu je najveći bio problem. Rekla sam, mi smo najveća škola. Kuharice trebaju poslužiti, rasporediti tolike obroke. I sad smo izašli rješenje. Dakle, kupili smo posude koje zadržavaju toplinu na stolovima za kojima djeca sjede i jedu. Poslužene su posude u kojoj se grabi hrana, ona je topla. Evo, neki dan sam došla mi djeca reći, svaki dan kad god mogu siđem dolje u blagovaonicu, bez obzira što su dežurni učitelji svaki dan, i ja s djecom razgovaram, obilazim, slikam, rekli su mi sad, joj, sada mi je malo čak prevruća hrana. Dobro, bolje je to nego hladno varivo, jer to djeca tako neće onda jest. Apsolutno. Da sam presretna da smo i taj problem uspjeli riješiti. Gospođo Šebek, hvala vam na sudjelovanju i javljanju u našoj emisiji. Nastavite i dalje tako, vi ste pozitivan primjer kako se može unatoč sustavu i preprekama koji svi imamo u ovoj državi. Eto, sustav počiva na ljudima, lijep pozdrav. Hvala vam na pozivu u emisiju. Doviđenja. Evo, gospodine Đurđević, vas ću pitati. Vi ste kao roditelj i kao predsjednik vijeća roditelja tada u Velikogoriškoj školi Eugen Kvaternik pokrenuli inicijativu upravo za uvođenjem zdrave i kvalitetne prehrane u školi. Kakva je bila reakcija vodstva škole? Pa, hvala vam prvo na pozivu u emisiju. Rekao bih da je reakcija bila čvrsto držanje za vlastite izgovore. Dakle, izgovori, odnosno razlozi koji su realni, bili su trenutna pandemija, bio je potres, bila je činjenica da je teško naći kuhare za tako nisku cijenu rada, što zapravo jesu realni izazovi, ali nisu nepremostivi, jer iz primjera koje je i Dijana rekla i koja je rekla ravnateljica, oni su to uspjeli napraviti, dakle to nije nemoguće. Napravio sam analizu, bio sam u jednoj od škola u kojoj je Dijana uvela Healthy Meal Standard i moram priznati da sam bio vrlo ugodno i pozitivno iznenađen kad sam vidio s kojom lakoćom oni, nakon što su premostili te izazove, hrane djecu, koja je kvaliteta te prehrane, i to sam iskustvo i istraživanje prenio u našu školu, odnosno dao sam ravnateljici kontakt osobe koja je to uvela, nakon toga je to zamrlo. Ja nisam odustao i neću odustati, mislim da ima prostora i da to svi i svaka škola može napraviti. Doktorice Marić, evo, vi ste i liječnik i subspecijalist endokrinologije i dijabetologije, treba to i pročitati. Vi ste naravno svjesni važnosti zdrave prehrane od najranije dobi, to je prevencija odlično za razvoj, prevencija od raznih bolesti i tako dalje. Vi ste i kao saborska zastupnica i vijećnica u Skupštini Međimurske županije i grada Čakovca ste bili u dva mandata. Vi ste otvarali pitanje zapravo uvođenja zdrave prehrane u školama. Kakvo je stanje u vašoj Međimurskoj županiji, gradu Čakovcu? Pa, ovako ću vam reći, prije nekih 4-5 godina, ja sam još tada bila vijećnica u našem gradskom vijeću, mi smo s tadašnjim gradonačelnikom dogovorili jedan tim za zdravi Čakovec u kojem smo volonterski bili pedijatrica, prehrambeni tehnolog, nutricionistica, ja kao endokrinolog, dijabetolog,
još neki kolege i mi smo prošli sve vrtiće i škole kojima je grad Čakovec bio osnivač, skenirali smo sve jelovnike, razgovarali s ravnateljima, s djecom da vidimo kakva je situacija oko prehrane, naravno da je tu bilo svega i svačega, naravno da djeca više vole picu nego nekako varivo od kelja, ali smo postepeno onda u nekakvom dogovoru sa ravnateljima, odnosno kuharicama, koje su naravno isto malo pokazivale otpor, malo smo mijenjali te jelovnike, znači nismo išli na nekakav sad rez, evo čuli smo već da tu ima i dosta i otpora i od djece, pa nešto vole, nešto ne vole. Međutim, sad kroz sve ove godine, kako se sad to je i promijenila vlast i tako, pa se sad evo nekako malo zanovilo interesiranje za promjene jelovnika, tako da mogu reći da i u gradu Čakovcu, a i u Međimurskoj županiji, sam sad i vijećnica u županiji, pa malo isto više toga znam, mogu reći da evo recimo na području Međimurske županije naši osnovnoškolci, 7900 njih, je imalo sufinanciranje obroke, dakle županija je participirala sa nekih 5,5 kuna. Sadašnja situacija je dosta dobra, znači i matične i područne škole, ja sam to postavila vijećničko pitanje pa mi je evo jučer i pročelnica o tome odgovorila, imaju znači i kuhinje i blagovaonice, ulaže se i u opremu, preko 98% djece se hrani. Tako da se s ovih 10 kuna koje jel sad država daje, mislim da se mogu napraviti dobri obroci, kvalitetni obroci, ali opet tu mora biti suport struke. Znači vi ne možete bez nutricioniste, bez potpore stručnjaka, bez edukacije osoblja ne možete nekakvu kvalitetnu prehranu napraviti i naravno da se moraju poštovati standardi, normativi, nacionalne smjernice i tako dalje, ali je to sve pitanje dakle i dobre volje. Znači ne možemo mi sad u ovoj cijeloj priči, sad malo šire gledam je kao saborska zastupnica reći, niti ministarstvo može reći je mi sad dajemo 10 kuna baš nas briga za dalje, niti ravnatelj može reći baš me briga, vi mi morate dati novce, niti osnivač županija ili grad može reći e sad smo mi tu nešto napravili, znači to mora biti suradnja svih tih instanci. Da je jednaka situacija u Hrvatskoj, nije. Znači kod nas je evo dosta dobra situacija, Sisak za pohvalu, Varaždinska, odnosno Varaždin jel, isto se uključio i surađuje jel, sa nutricionisticama. Tako da imate opet sredine gdje nemate niti kuhinje, niti blagovaonice, osnivači nisu napravili dovoljno da bi se te škole opremile, nemate dovoljno osoblja, nemate kuhara, ministarstvo kasni sa izdavanjem suglasnosti, evo mi smo u Međimurskoj županiji tražili još 3 kuhara pa još suglasnost nije stigla. Prema tome imate županije gdje se nije ulagalo dovoljno, gdje sad djeca jedu bezveznu hranu, jel, nezdravu hranu i onda se sad ljudi pitaju, e sad kad ćemo mi to popraviti, jel? Pa što se čekalo do sad? Jel? Svi ovih desetljeća zapravo, ministar jučer na aktualcu kaže na jedno zastupničko pitanje, odgovara da, mi ćemo jednu smjensku nastavu do 2027. Super, a gdje je to? Znači mi sad imamo ovaj projekt jel, tog financiranja prehrane za ovu jel, godinu, nadamo se da će biti i dalje, ali treba sad krenuti da se poboljša situacija na cijelom području. Zašto bi djeca bila diskriminirana? Zašto bi neko jeo u, ne znam, Dubrovniku ovakvu hranu, a neko, ne znam, Varaždinu, Čakovcu zdravio? Ja sam sretna što je na mom području, su stvarno, evo kažem vam, preko 98% učenika se hrani i uvijek ima mjesta za poboljšanje, razumijete? Ali moramo težiti tome da sva djeca imaju kvalitetne obroke, da imaju kuhanu hranu što više, jel, nekad, ono, može neka iznimka biti, ali tome moramo težiti i ne sad čekati kad će 2027. Dakle, tu se moraju sve instance uključiti što prije. Da, tim više što djeca provode pola dana u školi, već od prvog, drugog razreda imaju po 6 sati, tako da to je veliko vremensko razdoblje za jednu krafnu ili bilo, u nekim školama, evo Splitsko-dalmatinska je zapravo najgora, nemaju ni organiziranu prehranu, točno, nemaju ništa. Ovako, recite, vi ste dijelomice odgovorili na to pitanje, ali svejedno, kad ste nudili u tim školama, vi ste rekli da su vam, iz kojih su vas sve razloga odbijali zapravo? Šta su vam u gradovima i općinama rekli? Ako su odbili vašu ponudu u školama, ravnatelji, koje su razloge najčešće navodili ili gradovi? Ovako, ja se ispričavam. Nema problema. Evo bolje, vjerojatno malo
kako ste rekla, vrijeme da. Zeza. Pa što se tiče u principu osnivača, osnivači su uvijek zainteresirani za to. Uh-huh. Znači, s osnivačima to zapravo nikako nije problem, jer ono što želim reći je da oni imaju nekako malo ipak viziju veću, mogu sagledati situaciju malo iz nekog drugog kuta i osnivači su tu zapravo zainteresirani. Ono što je zapravo problem sa ravnateljima je da se ravnatelji tih škola ili neki nisu zainteresirani, znači što ih ne mogu na neki način, ajde recimo, kliviti jer nisu nutricionisti. Prehrana i kuhinja je specifično područje, kad se radi o planiranju prehrane to zaista treba napraviti na dobar način, inače tu ima jako puno rupa i možete izgubiti jako puno novaca, pogotovo ukoliko se fokusirate na recimo suhe obroke koji su gotovi, koje samo trebate podijeliti, to je vrlo često puno skuplje nego kuhani obrok. Tako da, ukoliko ćete kuhati vari rižota, tjestenine, tu ćete uštediti puno novaca. Ali ravnatelji su ti koji kažu, joj, da li je to sad potrebno, ja sam jeo prije hrenovke i ne znam, paštete i tak dalje, pa mi ništa nije bilo. I tu zapravo nailazimo na nekakav otpor što se toga tiče. Ali s osnivačima zapravo nema problema. Osnivačima treba dati konkretnu informaciju što treba promijeniti u kuhinji, na koji način, gdje se treba uložiti. I ono što kažem, to nije preko noći, to nije iz proračuna jedne godine u drugu pa ćemo mi sad sve rasturiti i napraviti. Nego to treba zapravo nekoliko godina da bi se to sve napravilo kako spada i da bi to sve sjelo. Naravno, i ono što želim reći, što je jako bitno u tom segmentu, kvaliteta namirnica. Ukoliko neka osnovna škola sustavno naručuje isključivo bijeli kruh, isključivo vrlo jeftine recimo šunke, mesne proizvode koji imaju manje od 15 grama proteina na 100 grama proizvoda, ako naručuje zamjene za sir i to, i mi sad dođemo sa nekakvim standardom i kažemo, u redu, mi vas sad idemo prilagoditi nacionalnim smjernicama i preporukama Ministarstva zdravlja, s čim vi imate za raditi? Vi imate za raditi sa hrpom loših namirnica, onda je ili ideja zapravo na narudžbenicu kako bi škola kreirala nekakve stvari i kupiti neke druge namirnice, ili čeka sljedeći proračun. Tako da kažem, to nije privatna ustanova koja ima ugovore u mjesec dana. To su ustanove koje imaju ugovore na 6 mjeseci do godinu dana i to zapravo onda treba pažljivo planirati. Evo, u Sisku su se dogovorili sa lokalnim dobavljačima, OPG-ovima i tako preko dalje. Preko tržnice, to je fantastična inicijativa. Oni su zapravo napravili model preko tržnice, gdje je tržnica ta koja za sve škole i vrtiće akumulira proizvođače, onda kada se radi o nekakvim jabukama, kruškama i tako dalje, bilo šta, specificira se točno koja je kategorija. Primjerice, kod krumpira to je vrlo bitno da ne bude mali, jer onda kad ga idete čistiti ili tako dalje, imate jako veliku količinu otpada. Znači, mislimo zaista na sve. I kad radimo u Healthy Meal standardu, mi radimo doslovce od planiranja nabave sa njima, znači koji proizvod na koji način i tako dalje, slažemo normative. Evo ga, žalosna je situacija da sa svim školama s kojima smo mi razgovarali do sada, bilo ih preko 60, niti jedna škola u tih 60 nije imala normative. Nemaju knjigu normativa, pa to po zakonu moraju imati. I onda se ja zapravo sjednem i pitam se, pa dobro, gdje su tu kontrole? Gdje su kontrole koje trebaju onda reći, u redu, želimo da se naša djeca hrane zdravo, međutim, tko to kontrolira? Ko će dati sigurnost jednom roditelju čije dijete ima recimo alergiju na ne znam, proteine kravljeg mlijeka, alergiju na jaja, vi trebate napraviti takav jelovnik. Da li su kuhari za to educirani? Nisu, i to odgovorno tvrdim. Da li je tu netko uložio edukaciju? Evo ga, osim nas, ja zaista bih voljela da netko to radi, ali to nitko ne radi. Ne radi niti ugostiteljske škole u segmentu u kojem bi trebalo, jer danas ima tako puno djece koje imaju alergije ili intolerancije. Tu treba napraviti jedan sveobuhvatan suport. Ja kažem, mi to radimo godinama. Radimo s preko 5000 djece trenutno. Dokazali smo da sustav funkcionira i da sustav radi. I spremni smo pomoć zapravo bilo kojoj školi, pa i dječjem vrtiću koji nas treba. Evo, gospođo Marić, doktorice zapravo, recite mi, važno, molim lijepo, recite mi kako je moguće, evo, postoje nacionalne smjernice za prehranu djece u školama, to je izradilo Ministarstvo zdravstva, vidim da je na stranicama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo u suradnji sa Ministarstvom obrazovanja, one postoje već negdje 10 godina, od 2013. godine, a to gotovo, evo, osim, sad možemo u Sisku, evo, neke gradova, niko ne poštuje. Kako je to moguće?
Pa to... U zemlji mi imamo problemi sa pretilosti djece, je li tako? Da, 35%. 35%, da. Tako. I škola bi trebala biti primjer i onda na kraju nitko to ne kontrolira. Evo samo još da kažem, ja sam iz Varaždina razgovarala sa pročelnicom ureda za školstvo. Oni su mi kao prvo rekli da im je 10 kuna što se dobivaju od države sasvim dovoljno i više nego dovoljno unatoč poskupljenjima za kreiranje toplih obroka i rekli su da, i rekla je da ni ona ne zna, a dugo je na toj poziciji, da je ikad netko iz ministarstva ili bilo od kojih mjerodavnih došao i kontrolirao što djeca jedu. Samo su ovi sanitarno-tehnički uvjeti se provjeravaju, a kvaliteta obroka i što se djeca jede, to jednostavno nema kontrole. Pa da, gledajte, mi imamo puno tih pravilnika, mm-hmm. nacionalnih smjernica, normativa, nacionalne smjernice 2013. normativi 2012. I sve to vi imate na papiru, ali onda ovo što sam govorila, mora biti suradnja svih instanci. Znači, ne može sad, ne znam, ministarstvo reći, je, mi smo stavili nacionalne smjernice, normative, vi ste sad tu osnivači škola, nas baš briga, jel, ko će to kontrolirati, ko će to implementirati. Onda škola opet kaže, je, pa tu su ravnatelji, neko oni to zorganiziraju. Znači, mora biti suradnja, mora biti nekakav dogovor ko će to kontrolirati. Dakle, u svim segmentima, sad govorimo o školstvu i obrazovanju, isto tako vam i u zdravstvu, znači bilo gdje. Dakle, imate nešto na papiru, pa dajte to provodite. E sad mora netko reći, e čekajte, na nama je da iskontroliramo jesu li kuhari zeducirani, jesu li ravnatelji odgovorni, jesu naravno. Jel taj osnivač koji sufinancira, koji osnuje tu školu na razini županije ili grada, je li on odgovoran? Pa naravno da je. Dakle, ne može se otresati ono brigo moja pređi na druga. Niti se ministarstvo tako može ponašati, niti niže razine. Dakle, mora biti nekakva suradnja. Mi smo o tome govorili sad u 12. mjesecu kad smo mm-hmm. Donosili ovaj prijedlog zakona o dopuni zakona o odgoju i obrazovanju, gdje smo izglasali da se tih 10 kuna financira i zaista mnogi kažu da to je dovoljno, pogotovo kad vam je kuhani obrok. Su često jeftiniji od tih pekarskih. Znači, mi smo svim tim problemima na terenu govorili. Dakle, ministarstvo mora to znati. Mora znati da postoje djeca sa posebnim jelovnicima, od dijabetesa, celijakije, alergije ovakve, onakve. I sad ne može ministarstvo reći, je pa sad dajte vi to sami rješavajte. Da, znači mora biti, tako, da, mora, da. Biti, mora biti suradnja svih instanci. Evo, to je poanta. Evo, pročitat ćemo samo komentar jednog našeg slušateljice zapravo, ako ja to uspijem vidjeti, samo malo. Znači, Lucija Poljak kaže, pozdrav iz Dalmacije. Nažalost, voljela bih da se posjeti, da se dođe do južne županije, imaju jako lošu situaciju, nema, što smo pričali, nema kuhinja i blagovaonica, čak nove škole građene posljednjih godina nemaju kuhinje. Naša djeca jedu sendviče, u boljem slučaju voće ili u najgorem kao u Splitu pekarske proizvode. Pozdravljam ovu odluku vlade, ali potrebno je mnogo truda da na jugu ona i zaživi. Naša ravnateljica ulaže trud da bude barem taj suhi obrok što zdravi, ali postoji otpor roditelja, i to ću pitati našeg sljedećeg gosta, jako je teško naći dobavljača koji će surađivati. Žalosno je da u Splitsko-dalmatinskoj županiji koja ima pozitivan natalitet, djeca uvijek budu zakinuta. Evo, vidim da i ova naša slušateljica i gledateljica smatra da je njeno dijete zapravo zakinuto i diskriminirano. Spomenula je problem zapravo i roditelja. I roditelji u sustavu isto, ako možemo reći kolokvijalno, kiksaju. Kakvu ste vi imali potporu roditelja u školi Eugen Kvaternik u Velikoj Gorici? Jeste li imali njihovu podršku? Ili ako se stvori kritična masa, onda se isto nešto može, ako se kao pojedinac, teško će se bilo što promijeniti. Pa ako pogledate post uh-huh. koji sam napisao prije nekakvih par mjeseci na Facebooku, onda ćete vidjeti da potpora roditelja baš i nije, ne preteže u odnosu na one koji misle da je sad sve ok. Međutim, ako pogledate zadnje izbore za ravnatelja, kad smo u vijeću roditelja uvidjeli da je jedan od velikih problema, dakle znamo to i ranije, ali tada smo apostrofirali da je jedan od problema prehrana, onda je od 25 roditelja 16 glasalo za promjenu.
Ja mogu razumjeti zašto roditelji one komentare koje ste i vi naveli da i mi smo tako jeli i nama je bilo ok, zašto ih govore, zato što shvaćam da na taj način i sebe, a i svoju djecu uče kako riješiti frustraciju s kojom ja izlazim sa svake sjednice vijeća roditelja. Dakle, idemo linijom manjeg otpora, sve će nam biti ok, preživjet ćemo i ostarit ćemo. Imamo potporu roditelja. Znam da roditelji žele promjene, ali roditeljima treba pomoć. Roditeljima treba pomoć od grada, roditeljima treba pomoć od ministarstva i roditeljima treba pomoć od vodstva škole. I kad bi sva ta četiri aspekta, odnosno sva ta četiri dionika procesa funkcionirala kako treba, onda biste zapravo vidjeli koliko roditelja želi promjene. Evo, gospođo Gluhak Spajić, evo kada... Je li potrebno ipak u tom sustavu educirati i roditelje zapravo o zdravoj prehrani, jer uistinu su učestali komentari, evo dobili smo besplatne obreke, što bi sad vi još više, što izvoljevate, sad djeca makar bilo što jedu i mi smo tako jeli i tako dalje. Vidim da tu nema ni svijesti, jer škola, djeca su nam uistinu pola dana u školi. Apsolutno. Osnovne škole i dječje vrtiće u velikoj mjeri. Oprostite, samo da i česti su komentari, kao nek roditelji kuhaju tople obroke, ne mogu snositi odgovornosti škole za to. Evo, morala sam i taj komentar, najčešće. Naravno, da. Ali ja bih rekla, dovezala bi se da pomoć treba i ravnateljima. Ravnatelji su jako prekapacitirani sa obavezama koje trenutačno imaju. To mi se primjerno žali u administrativnom segmentu. Tako da tu, što bi se na kolegu nadovezala što je rekao da treba pomoć, apsolutno treba, jer oni su sad, ja bih rekla, malo onako neobranom grožđu, niti to njihova struka, niti oni to baš znaju, nisu baš u tome, to je apsolutno jedna druga vrsta administracije i vođenja. A ovo što govorite zapravo edukaciji roditelja, mi to radimo. Znači, to je sastavni dio Healthy Meal standarda, gdje kada se ide uvoditi taj cijeli sustav i kada se naprave promjene, onda se napravi jedna službena edukacija, predstavljanje cijelog projekta, a roditeljima učimo svaku ustanovu o važnosti pravilne komunikacije. Jer tu vidimo da je isto jedan problem. Komunikacija je često, vrlo često jednosmjerna ili zatvorena, ili osnovne škole ne obavještavaju dovoljno o promjenama roditelje i onda se zapravo tu desi jedan kratki spoj gdje se nešto novo napravi, roditelj nije obaviješten, roditelj je onda nezadovoljan. Znači, znamo danas da živimo u doba kad je komunikacija apsolutno sve, brza je, dostupna je i to osnovne škole trebaju raditi kako bi spriječile taj kratki spoj, ali i nezadovoljstvo roditelja ukoliko se nije pripremio. Ja ću vam dati samo jedan primjer. Recimo, u gradu Varaždinu išli smo uvoditi lignje, rižoto od lignji i tako, ne? On prije nije bio na meniju, specifična je namirnica da to uvodite u Splitu, ne bi bilo problema, tamo svi su nekako lignje. Međutim, ovdje to nije baš bilo, kak bi ja to rekla, uobičajeno, a nisu mogli nuditi osjećaj te stvari zbog kostiju. A oni su obavijestili roditelji prije toga i onda su roditelji znali da kad djeca nisu jela te neke stvari, onda su im rekli sada ćeš probati nešto novo i slično. Treba poštovati roditelje, treba im dati vremena da i oni naprave prilagodbu sa svojom djecom, da ih informiraju šta dolazi, šta će biti i slično. Tako da da, mi to radimo. Da li su se neki roditelji time o tome odupiru? Apsolutno, svim svojim snagama, ja bih rekla rukama i nogama, da ne moraju napraviti nekakvu promjenu na kuhano, ali znate što ću vam reći? Od kad radimo sa osnovnim školama od 2017. mi sustavno pratimo svake godine cijelu situaciju. Tih roditelja je sve manje. Sve više ljudi zapravo je svjesno toga da prehrana utječe na život djece i evo ga, KroKozi istraživanje koje radi Hrvatski zavod za javno zdravstvo, 35% djece ima prekomjernu tjelesnu masu i ovaj put je Svjetska zdravstvena organizacija rekla da generacija koja sada živi će po prvi puta živjeti kraće nego njihovi roditelji, što je alarmantna situacija kad zapravo pogledate da se životni vijek ne produljuje nego se skraćuje, a glavni impakt su kronične nezarazne bolesti čiji je uzrok nepravilna prehrana kojem od malih nogu. Tako da što se tiče zdrave prehrane, podijeljena odgovornost, ja bih rekla, obrazovnog sustava i roditelja. I još samo, u ostalom, apsurdno je da se u školama kao odgojno obrazovnim institucijama uči o zdravoj prehrani. A da im se nudi. Oni moraju biti primjer. Znači, škole uistinu moraju biti primjer. Evo, recite mi, doktorice. Pa evo, htjela bih se zapravo nadovezati na ovo što je kolegica rekla, kako sam ja endokrinolog, dijabetolog. Pa znate da između ostalog bavimo se i debljinom i šećernom bolešću i upravo nam je cilj prevencija, edukacija zaista od najranije dobi, od vrtićke dobi, od školske dobi. I ovo što je bilo rečeno, komunikacija, ali i edukacija. Dakle, edukacija i roditelja i zaposlenika i djece u krajnjoj liniji.
Znači, ako vam dijete dođe kući i kaže, čujte, nas su učili mama, tata, jel, u vrtiću, u školi, da je ipak zdravije pojesti ovo nego ovo, pa onda će vjerojatno i to nešto utjecati na roditelje, ali naravno komunicirati s roditeljima i educirati ih. I još jedna stvar koja je jako važna. Dakle, u ovoj situaciji kada ljudi teško žive, kada nam je situacija da mnogi gladuju, ja sam zapanjena kad čujem da se recimo baca hrana. Dakle, bacanje hrane u školama, pa mislim, to je nedopustivo. S jedne strane treba dobro planirati obroke, kvalitetno napraviti sve ovo što smo govorili, a s druge strane, pa daj onda toj djeci nek pojedu te repete, samo nemoj bacati. Dakle, to je zaista danas, takve stvari se ne bi smjele raditi, a postoje. Ali to je stvar i pripreme jela, uistinu. Ako vi pripremete varivo i tako dalje, hladno, većina djece vam to neće jesti. Recite. Ima jedna druga stvar. Roditelji daju djeci novac da si oni prije škole i za vrijeme škole kupe razne grickalice, mafine, čipseve. To je ta edukacija i roditelja. I onda sa tom hranom uđu u kuhinju i sa segmenta, ajmo reći, zdravstvene ispravnosti, po meni, na neki način zapravo kontaminiraju taj dio gdje djeca jedu, ne samo na način gdje unose nekakve nove namirnice i tak dalje što se tiče zdravstvene ispravnosti HACCP-a, jer vi, mislim, unosite drugu hranu unutra, socijalno radite problem. Znači, pored vas sjedi dijete koje jede nekakav čips, a vi ste dobili varivo od kelja. Mislite da ćete vi to varivo od kelja pojesti. Gurnut ćete ruku unutra jer ste dijete, u tu vrećicu čipsa, pojašćete dižlice variva, variva će se baciti. Znači, to je isto problem, isto i sa onim automatima. Svi govore, problem su automati sa hranom. Nisu problem automati sa hranom. Problem je što se u te automate stavlja. Tako. Zašto se ne stavlja? Tako, mislim, automat je kriv. To ko da kažemo, ne znam, ono krivi pištolj jer je nekog ubio, nije ubio čovjek. Znači, ista stvar je sa tim. Treba gledati od početka i staviti unutra automate nekakve zdravije namirnice. Ili ukoliko ravnac ili nema tu mogućnost, zamoliti da se takvi automati sa bezalkoholnim gaziranim pićima i slično bacite van. Mi smo prva zemlja unutar EU što se tiče pojave karijesa. Mislim, o čem pričamo? Očito jako puno stvari radimo krivo i definitivno se tu nadovezujem na kolegicu što se tiče endokrinologije, debljine, svega. Vidimo to po statistikama, po rezultatima da stvari ne štimaju. Tako da, kada već govorimo o obroku od 10 kuna, ajmo onda govoriti o stvarima koje djeca unose u školu. Jer evo ga, konkretno, ja sam prije dva dana iz jedne škole dobila informaciju, nije iz Healthy Meal Standarda, ali kažu, mučimo se, kuhamo i tako dalje, i gospođa mi je slikala kantu i pokazala unutra hrpu onih ostataka od mafina, od pekarskih proizvoda, od ne znam čega. To je jedna kanta i druga kanta puna variva nekakvog od slanotka. I kaže, i šta da ja radim? Razumijete? Jasno. Vrlo diplomatsko je jedno pitanje gdje imate diskrepanciju toga da li djeci zabraniti da unutar tih blagavona unose hranu izvana. Jer, znate kakvi su u razredu. Ako glavni fakin u razredu kaže, fuj, odvratno, neću, ili donese čips, neće vam jestiti niko drugi. To je jednostavno takva stvar. Istina. Tako da tu treba raditi. Evo, gospodine Đuđević, recite, je li se vi osjećate na neki način da je vaše dijete diskriminirano kad gledamo ovako odlične primjere, a u školi Eugen, na primjer, Kvaternik su vrlo niske razine, a pogotovo u Splitsko-dalmatinskoj čak ima i škola gdje uopće nisu uspjeli organizirati nikakvu prehranu. Znači, za 10 kuna netko jede kvalitetno i tople obroke, netko ne jede ništa, netko jede te nekakve pekarske proizvode, upitne kvalitete i tako dalje. Hoćete li se nastaviti boriti za... Pa kratak odgovor na vaše pitanje, da, osjećam se diskriminirano, ali ja sam nekako nepopravljivi optimist. Probali su me popraviti par puta u životu pa nisu uspjeli. Ja sam siguran, zapravo vjerujem ovo što sam vam rekao, ako roditelji dobiju podršku i ako svako u sustavu odradi svoj dio posla i svako u svom sustavu preuzme dio odgovornosti, a ne krivice, jer čini mi se da je besmisleno gledati tko je za što kriv, onda ćemo se boriti za to tko je više kriv, a djeca će nam se hraniti loše. Dakle, ako svako preuzme svoj dio odgovornosti, mislim da se stvari mogu promijeniti. Zapravo, siguran sam da se stvari mogu promijeniti, jer ja ću još jedan put reći, spomenuti osnovnu školu Braća Bobetka u Sisku, s kojom sam ja bio fasciniran. Ja kad sam došao tamo, to je stvarno fascinantno što su oni napravili i zapravo ono što ja očekujem od naše škole i od ostalih škola, da se samo dođu tamo i uzmu to što su oni već napravili. Dakle, oni imaju rješenja problema za koje recimo naša ravnateljica, odnosno naše vodstvo zna, ali i za one koje ne zna, ima rješenje problema. Tako da samo ako dođu, pokupe to, prenesu na našu školu i nastave razvijat uz suradnju roditelja, ministarstva, osnivača i vodstva škole, mislim da nema šanse da ne uspijemo promijeniti ovaj podatak s kojim sam ja još
uvijek malo šokiran. Ja se nadam da to neće moja generacija kraće živjeti nego neka druga. Evo još samo ako stignemo, pri kraju smo emisije, nadam se da su naši slušatelji i gledatelji, ali odgovorni, dobili nekakvu poruku i uvid. Imate li možda koji jelovnik? Evo dajte vi meni, doktorice Marić, recite. Ili vi imate pri sebi, nemate iz Healthy? Imala sam, nisam ponijela u studio. Da, da, imala sam primjer. Ja sam se izvadila iz naše škole na području grada Čakovca gdje moje dijete ide, evo za sjećanj. Evo recimo ovaj tjedan, ponedjeljak konfleks na mlijeku banana, utorak špagete bolognese salata, srijeda pečeni pureći file risi bizi salata, četvrtak pilići gulaš s krumpirom, petak krpice sa zeljem voće. Znači praktički imate četiri kuhana i onaj ponedjeljak je, to je za 10 konfleks kuna, na mlijeku. Tako, da. Da, mm-hmm. da. S tim da je velim, kod nas i grad Čakovec isto prošle godine od 9. mjeseca nešto sufinancirao. Ovaj, a na području Međimurske županije jel, sve škole su bile sufinancirane sa 5,5 kuna, sad su ta sredstva preusmjerili za ove pomoćnike u nastavi koje znate da imate, imaju jako mala primanja pa im se plaća topli obrok, ne? Tako da su se ta sredstva iskoristila, a ovi 10 kuna će dobro doći i evo nekakva poziv zapravo i svim osnivačima i ministarstvu i ravnateljima i roditeljima, znači jedino zajedničkim snagama i suradnjom možemo nešto na bolje promijeniti. Da ovaj jelovnik koji sam sad tu citirala ovih par dana, da se i to može poboljšati, evo sugerirala nutricionistica, treba znači dodati tu još ove standarde i tako dalje. Znači, da je osnova fantastična. Da, ne, osnova na... je super, evo kažem, jedan dobar primjer, imam tu i osnovna škola Goričan koji je još bolji i tako, tako da sve se može poboljšati, ali evo ovo je jedan primjer gdje vi možete na stranicama škole fino kliknuti, pogledati što vam dijete jede tih dana i kažem, nije loše, jel? Uvijek može bolje, ali prema ovim nekim školama i primjerima, da, primjerima ovo je, da. Mislim katastrofa. Nek, evo što je kolega rekao, stvarno nek pogledaju tamo gdje stvar štima i nek se ugledaju. Ali naravno da treba gledati, ima škola gdje nemate ni kuhinje, ni blagovaonice. I neće ih biti ako je neka nova škola pa nije niti sagrađena kuhinja, ali opet imate modalitete pa da onda negdje drugdje gdje se sprema hrana da se dopremi. Znači sve se može poboljšati na bolje, ali mora biti suradnje i mora biti dobre volje. Volje, da, i svjesnosti, uopće važnosti o zdravoj prehrani. Evo, prekoračili smo ovaj, za minutu, došli smo do kraja emisije. Hvala vam na sudjelovanju u argumentima Hrvatskog katoličkog radija. Vama poštovani slušatelji i gledatelji, hvala na pozornosti. Ja sam Danijela Dujmović-Ojvan, a sutra vas u argumentima očekuje Tanja Maleš. Lijep pozdrav. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.